Najbolji savjet koji možete dobiti pri uređenju spavaće sobe je da u nju ne gomilate namještaj. Ona je namijenjena za odmor, pa je nužno da bude prozračna i funkcionalna. U prilogu Stvaramo dom pogledajte kako smo uredili jednu takvu. Pred nama je uređenje spavaće sobe od 12 kvadrata u novogradnji. Kako je riječ o stanu za najam, vlasnici nisu imali posebnih želja, osim da budemo gotovi u što kraćem roku. Soba je pravokutnog oblika, samim time imat ćemo jako jednostavno tlocrtno rješenje. Na ovaj zid smjestit ćemo ormar, dok ćemo ovdje pokraj prozora smjestiti krevet. Klijenti žele jako brzo opremanje, tako da krećemo već sada sa odabirom namještaja. Kad vam tlocrt ne pruža velike mogućnosti, na slobodan zid smjestite ormar, a krevet na sredinu kako biste imali prostora s obje strane. Budući da će u sobi biti minimalna količina namještaja, predložili smo da se prostor razigra tapetom s ružičastim detaljima, koju ćemo postaviti iznad uzglavlja. Kad je većina predloženog prihvaćena, krećemo u odabir namještaja, rasvjete i detalja. S obzirom da opremamo stan za najam, znači imamo minimalni budžet, naravno, ali hoću ipak da to izgleda stvarno dobro. Tako da bi se fokusirala na krevet, nek on diže cijelu sobu. Dobro. I htjela bi da je box spring. Odlično, recimo mi samo još dimenzije koje bi ti trebale. 180 x 200. Dobro, to imamo dosta toga pa ću ti pokazati, a samo mi još reci sa ormarom šta si zamislila? Pa to bih htjela da je bijeli bazični, nećemo previše trošiti na ormara, idemo se fokusirati na krevet. Ajmo prvo krevet rešiti. Sav namještaj je definiran i naručen, a prije nego što stigne na lokaciju postavit ćemo zidnu tapetu. Kao kontrast vrlo jednostavnom namještaju pomalo industrijskog stila, tapeta je romantična i spavaćoj sobi daje idealnu atmosferu. Birajući rasvjetu, odlučili smo se za jednostavnu plafonjeru crnog ruba. Radi uštede prostora, odabran je ormar s kliznim vratima. Na red su došli manji komadi namještaja. Moj odabir za noćne ormariće rijetko će biti klasičan ormarić ili ladičar, osim naravno ako skladišni prostor nije prijeko potreban. U ovom slučaju sam se odlučila za male stoliće koji će ispunjavati svoju funkciju, a unijet će notu neočekivanog. Za ormar smo se odlučili na što neutralniju varijantu zato što već imamo dominantan krevet i tapetu koja unosi boju i odmak od očekivanog. Na samom kraju tu su zavjese i detalji koji zaokružuju kompletan dojam i nadamo se da će budućim stanarima osigurati prije svega opuštajući i ugodan spavaći prostor.